Lijep pozdrav! Moje ime je Robert Zanzerović i profesor sam na Fakultetu ekonomije i turizma iz Pule. Na našem zajedničkom putovanju računovodstvenim krajolicima društvo će nam praviti Roberto, odnosno Bobby, kako su ga zvali na studiju u Americi. Bobija ćemo imati prilike upoznati uskoro. Na današnjem predavanju definirati ćemo računovodstvo i njegove sastavne dijelove. Računovodstvo predstavlja jezik poslovanja. Njime se omogućava komunikacija između poduzetnika i svih zainteresiranih strana, odnosno dionika. Dionici su osobe i organizacije koje su iz bilo kojeg razloga zainteresirane za poslovanje poduzetnika. Komunikacija poduzetnika i dionika omogućava se putem financijskih izvještaja, ali i ostalih izvješća koja se dostavljaju sukladno zakonima te pravilima koje je samostalno postavio poduzetnik. Pritom, računovodstvo je usmjereno na sve tri vremenske dimenzije: prošlost, sadašnjost i budućnost. Došlo je napokon vrijeme da upoznamo Bobija. Bobby je rođen u Italiji. U New Yorku je diplomirao na studiju filmske i televizijske produkcije, nakon čega je odlučio mjesec dana putovati Europom. Bliske povijesne i kulturne veze te blizina njegove domovine glavni su razlog posjeta Puli. Pula je 3000 godina stari grad koji svoj povijesni razvoj ponajviše duguje Rimskom carstvu. Jedan od najviše očuvanih rimskih amfiteatara u kojem se već 67 godina održava jedan od najstarijih nacionalnih festivala filma na svijetu, bili su prekretnica za Bobija, koji je Pulu odabrao kao mjesto svog prebivališta. Strast prema filmu i filmskoj produkciji te znanja koje je stekao tijekom svog 5-godišnjeg obrazovanja, Bobby je odlučio valorizirati. Stoga je pokrenuo vlastiti poduzetnički pothvat Move in Bobby. Bobby uspješno posluje već 2 godine. Budući je poslovni poduhvat odlučio formalizirati u obliku društva s ograničenom odgovornošću, jednom godišnje sastavlja financijske izvještaje. Dužan je također izrađivati periodične izvještaje i obračune vezane za oporezivanje i plaćanje ostalih javnih davanja. Upravo navedene aktivnosti vezuju se uz središnju računovodstvenu funkciju – knjigovodstvo. Knjigovodstvo predstavlja evidenciju već nastalih poslovnih događaja koji se mogu vrijednosno iskazati, uredno dokumentirati te rezultiraju promjenom računovodstvenih kategorija, to jest promjenom imovine, obveza i kapitala, odnosno nastankom prihoda i rashoda te obračunom poslovnog rezultata. Kod knjigovodstva je ključna dvostruka evidencija jednog poslovnog događaja. On se knjiži na dugovnoj i potražnoj strani. Pritom je nužno postići ravnotežu dugovnih i potražnih knjiženja. Možemo reći da je knjigovodstvo središnji dio računovodstva usmjeren ka prošlosti. Međutim, knjigovodstvo nije prva funkcija računovodstva s kojom se Bobby susreo. Prije pokretanja poslovnog pothvata sastavio je poslovni plan u okviru kojega je izradio projekciju potrebnih resursa i izvora njihovog financiranja, projekciju budućih prihoda i rashoda, te novčanih tokova koji su mu poslužili kao osnova za donošenje odluke o ulasku u poduzetničke vode. Bobby se u ovoj fazi bavio računovodstvenim planiranjem kao funkcijom računovodstva usmjerenoj ka budućnosti. Bobby je odgovorna osoba te je svjestan potrebe da redovito prati financijske rezultate svojeg poslovnog poduhvata. Stoga, najmanje jednom tjedno proučava novčane tokove te prihode i rashode. Također, jednom mjesečno uspoređuje planske s ostvarenim veličinama te utvrđuje odstupanja i njihove uzroke. To radi kako bi mogao poduzeti pravovremene korektivne radnje i kvalitetno upravljati svojim pothvatom.
Bobby zapravo obavlja aktivnosti koje čine sastavni dio računovodstvene analize, treće funkcije računovodstva koja je usmjerena na ostvarenja iz prošlosti. Dobar dan. Četvrta funkcija računovodstva sastoji se u kontroli, odnosno uspostavi odgovarajućeg sustava nadzora. Cilj nadzora jest 1. Zaštititi resurse od gubitaka i krađa, te 2. Osigurati točnost računovodstvenih evidencija, obračuna i u konačnici izvještaja. U tom smislu Bobby, broj 1, kontinuirano provjerava račune koje prima prije obavljanja plaćanja. 2. Komunicira sa poslovnim partnerima radi dobivanja odgovarajućih pojašnjenja. 3. Nedavno je nabavio i softver koji mu omogućuje kvalitetniji nadzor nad resursima i evidencijom poslovnih događaja. Kruna računovodstvenog procesa jest računovodstveno informiranje. Njime se zainteresiranim stranama distribuiraju pravovremene, pouzdane, relevantne i razumljive informacije. To je omogućeno putem financijskih izvještaja, poreznih izvješća te izvješća za menadžment. Financijskim izvještajima su prikazani resursi koje poduzetnik koristi za obavljanje djelatnosti te izvori njihovog financiranja, uspješnost korištenja resursa, novčani tokovi te ostale važne informacije. Financijske izvještaje čine bilanca, odnosno izvještaj o financijskom položaju, račun dobiti i gubitka s izvještajem o ostaloj sveobuhvatnoj dobiti kao njegovoj nadgradnji, zatim izvještaj o novčanim tokovima, izvještaj o promjenama kapitala, te bilješke uz financijske izvještaje. Poduzetnici su, sukladno pravnoj regulativi, dužni izrađivati niz periodičnih izvještaja i obračuna koji su najčešće vezani za oporezivanje i ostala javna davanja. Radi se o takozvanim poreznim izvješćima. Isto tako, poduzetnici izrađuju periodične financijske izvještaje i prilagođena interna izvješća kako bi si osigurali pravovremene informacije neophodne za donošenje odgovarajućih poslovnih odluka. Ovdje govorimo o izvješćima za potrebe menadžmenta. Neposredno pred sam kraj rezimirajmo ono što smo upravo naučili. Računovodstvo obuhvaća računovodstveno planiranje, knjigovodstvo, računovodstvene kontrole, računovodstvenu analizu i računovodstveno informiranje. Naše prvo predavanje zaključiti ćemo mislima Benedikta Kotruljevića, Dubrovčanina zapisanih još davne 1458. godine u prvom pisanom dijelu o sustavu dvojnog knjigovodstva kakvog i danas koristimo. U jednom od prvih dijela koje opisuje poduzetništvo u srednjem vijeku zaključio je: Upozoravam te da onaj koji dobro i uredno vodi knjigovodstvo nauči dobro ugovarati, trgovati i zarađivati. Stoga opominjem svakog trgovca da se pozabavi time da zna dobro i uredno voditi svoje knjige. A tko to ne zna, neka se dade poučiti ili neka drži sposobna i vješta knjigovođu. Inače će u njegovim trgovačkim poslovima nastati pravi kaos i babilonska pometnja. A od toga se čuvaj ako ti je draga čast i tvoje imanje.